U zraku 28, a u moru 20 stupnjeva. Prilično visoke temperature za prvi dan svibnja. Upravo zato mnogi su već otvorili sezonu kupanja, a na dubrovačkim plažama ne fali ni turista koji blagodati vremena koriste za uživanje u moru. 28. aprila smo otvorili sezonu kupanja i mogu vam reći da je tad najtoplije bilo. Već ovih dana je malo promjenjivo vrijeme i imaju neke struje, ali sve u svemu odlično, baš ugodna voda. I was swimming here three times. Već sam se kupao 3 puta. Stigao sam jučer popodne i kupao sam se sinoć, jutros i sad. More je odlično, možete otplivati 20 minuta. Evo, sezona baš upravo počinje. Što se tiče ovdje, baš ono, ima dosta turista za ovo doba godine. Prelijepo je, topla je voda izuzetno s obzirom da je tek 1. maj. Malo je hladno, ali kad uđeš dobro je. Temperatura je ok i nije prehladno i mjesto je predivno. Za vikend od 27. do 29. travnja u Hrvatsku je stiglo 269.000 turista koji su ostvarili 654.000 noćenja, što je nešto više nego lani u isto vrijeme. Po destinacijama najviše dolazaka je ostvareno u Dubrovniku, koji i ove godine bilježi iznad prosječne rezultate.